Svečano su otvorene četvrte Hrvatske svjetske igre, najveće amatersko sportsko natjecanje na kojem sudjeluju Hrvati i njihovi potomci iz cijeloga svijeta. Program je započeo svetom misom u Zagrebačkoj katedrali koju je predstavio monsignor Mijo Gorski, pomoćni biskup zagrebački, u zajedništvu s velečasnim Tomislavom Markićem, ravnateljem dušobrižništva za Hrvate u inozemstvu te drugim svećenicima. Biskup Gorski u svojoj propovjedi je istaknuo koliko je važno da mi kao vjernici promatramo svoj život kroz prizmu Evanđelja te prosuđujemo misli, ljude i događaje u svjetlu Božje riječi. Možemo mnogo događaja nabrajati, mnogo osoba koji su govor u suvremenom vremenu. Pa i ono što nam se sada događa na svim područjima, na društvenom, znanstvenom, kulturnom, političkom, pa i ovaj požar na našoj obali, za vjernika je to sve znak i govor. Jer mi sve želimo snagom vjere i očima vjere gledati, promatrati i vidjeti na što nas Gospodin upućuje. Mi često znamo reći, nemamo uvjeta, nemamo mogućnosti, ne znam, ne mogu. To su lažne isprike. Tu nema istine. Uvjeti se ne čekaju, nego se stvaraju. Sretna prilika, kairos Božjeg pohoda, se prepoznaje u gotovo nevidljivim sitnicama. Ovaj naš susret u Zagrebačkoj katedrali svojevrstan je Božji govor. Činjenica da ste vi okupljeni iz različitih zemalja, a opet smo jedna zajednica. Istaknuo je biskup Gorski u propovjedi. Vaš dolazak u Hrvatsku znak je da možemo ostati povezani, da premda raspršeni po svim zemljama svijeta možemo zajedno učiniti nešto dobro. Upravo ste vi najbolji odgovor svima koji kažu da nije u Hrvatskoj moguće učiniti ništa dobra. Moguće je, snagom vjere i snagom zajedništva. Na kraju propovjedi biskup je pozvao mlade da iskoriste svaki dan i svaki trenutak za dobro, jer je život prekratak da bi uludo bio potrošen. Prepoznajmo svi zajedno to Božje djelovanje, Božju blizinu u svojem životu. Tražimo njegovu čudesnu blizinu, ona je ohrabrujuća, ona je ozdravljujuća. Pa nećemo čuti Isusa kako govori ja o vama, nego dođite k meni, vi blagoslovljeni. Nakon svete mise uslijedio je svečani mimohod od katedrale do trga Bana Josipa Jelačića u kojem su sudjelovali ovogodišnji natjecatelji. Svečanosti su nazočili i predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković koji je igre i otvorio, brojni ministri, saborski zastupnici, gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić, predstavnici društvenog, kulturnog, sportskog i gospodarskog života Hrvatske te veleposlanici zemalja iz kojih dolaze natjecatelji. Na ovogodišnjim igrama sudjeluje više od 1000 natjecatelja iz cijeloga svijeta te njih 150 iz Republike Hrvatske, što je najveći broj sudionika do sada. Dolazimo iz Crne Gore, ovo su predstavnici Crne Gore, ima nas 21 zajedno sa mnom. U peto disciplina se takmičimo u malom nogometu, džudu, plivanju. I koja je još peta disciplina? Tako da, pet disciplina. Očekujem jedno izvanredno druženje, jedno prijateljstvo, jedno zbližavanje svih na Hrvata čitavog svijeta. Dolazim jedan puta na godinu i vrlo je važno, bio sam se istrudi da naučim opet čitati, pisati jezik. A očekujem da bude dobri šport, bude dobre natječaje, dobro druženje i dobre kontakte i tako. Ja sam Ernest Bašić, ovdje iz Zagreba. I volonter sam, brinem o ovim svim sportašima i tako. Očekujem druženje, da se svi zajedno upoznamo i tako. Da bude na nezaboravni događaj, slično nešto kako je bilo za Evropske sveučilišne igre. Naša reprezentacija u istinu ovdje je već četvrti puta, znači sve igre do sada smo bili i očekujemo da ćemo osvojiti bar neku medalju kao što nam je i do sada bila praksa. Puno novih prijateljstava smo ovdje stekli jer stvarno ima mnogo mladih iz gotovo svih dijelova svijeta, što je jedno neizmjerno iskustvo. Organizatori četvrtih Hrvatskih svjetskih igara su Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske i Hrvatski svjetski kongres pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović te pod pokroviteljstvom Hrvatskog sabora i grada Zagreba. Igre traju do subote 22. srpnja kad će se održati svečano zatvaranje i dodjela medalja.
Prva dva izdanja Hrvatskih svjetskih igara održana su 2006. i 2010. godine u Zadru, a Zagreb je bio domaćin i prije 3 godine. Ova manifestacija nije samo obično sportsko natjecanje, već prilika za jače povezivanje i upoznavanje mladih iz domovinske i iseljene Hrvatske.